Pa teško je generalizirati, vjerujem da su slučajevi različiti. Ja bi se sada ipak fokusirala na nedavno smijenjenog ili posljednjeg u nizu smijenjenog ministra. Mislim da je kod njega problem taj što nije baš u potpunosti zakonito kako je on svoju imovinu stekao i bojao se zapravo od toga da će javnost početi postavljati ona pitanja koja, nažalost, nisu postavljala nadležna državna tijela, što iz razloga što imaju preslabe ovlasti ili su na drugi način podkapacitirane da se sa bitnim pitanjima pozabave. Ne samo kao ministar, nego i kroz svoj rad u javnim bolnicama, gospodin Kujundžić je bio na plaći koju servisiraju porezni obveznici. Njegova je bila dužnost da u trenutku kada je stupio na ministarsku funkciju dokaže i da se dobro potrudi da može dokazati da je svaka kuna imovine koju je stekao zakonita i da iza njega ne postoje bilo kakvi repovi i afere. Ono što je sporno u njegovom slučaju, a tako i u slučaju 4 prethodno smijenjenih ministara na istu temu, to su Marić, to je Žalac, to je Tolušić, to je Kuščević, to da su zapravo vraćeni u saborske klupe, na neki način su bili nagrađeni za svoju netransparentnost, a da se zapravo sa pravim problemima, a u svakom od tih slučajeva nije bilo sporno samo to što nešto u imovini nije bilo navedeno, nego je bilo sporno to što je riječ o ljudima koji su i prije ministarske funkcije obnašali druge javne dužnosti na kojima su imali priliku zlouporabiti svoje ovlasti na način da pogoduju svojim privatnim interesima, a na štetu javnog. Tom problematikom se zapravo neće na adekvatan način baviti niti jedna nadležna državna institucija i mislim da se zapravo samo čeka dovoljan protek vremena da mi sve te silne afere pozabavimo i što će se zapravo dogoditi? Neće se dogoditi ništa, na njihova mjesta doći će sljedeći ljudi, a sustav će ostati isti. Takav loš u kojem ne postoji niti preventivna, a niti represivna kontrola kako se koristi naš novac. Dakle, treba mijenjati kompletni sustav. Apsolutno treba mijenjati kompletan sustav i to tako da se 99% problema rješava kroz učinkovitu prevenciju, a onda onaj 1% slučajeva u kojima će do korupcije uistinu i doći, da prepustimo snažnom, učinkovitom, brzom, pravednom i transparentnom pravosuđu na tu temu. Ja sam još u studenom prošle godine na temelju mog stručnog znanja i iskustva u praksi podnijela Hrvatskom saboru kompletno već pripremljen i izrađen nacrt nove strategije suzbijanja korupcije koja ima 5 cjelina, 5 poglavlja. Prva je veća transparentnost, druga je jačanje ovlasti preventivnog tijela, treća je rješavanje problema u pravosuđu, četvrto je teritorijalni preustroj u pravcu smanjenja broja županija, gradova i općina i 5. cjelina je izmjena i reforma izbornog zakonodavstva. Ovih dana počelo pričati da bi dužnosnici kad stupaju na svoje pozicije trebali proći neke sigurnosne provjere. Mislim, je li to prihvatljivo? Šta bi značile te sigurnosne provjere? Mislim, meni to nije jasno. Dakle, prihvatljivo je, poželjno je, dobrodošlo je, ali kontekst u koji Andrej Plenković stavlja te sigurnosne provjere pokazuje koliko je riječ o jednom manipulatoru, da ne kažem i neku ružniju riječ, u svakom slučaju bi bila opravdana. Pa neće nama SOA kopati po gruntovnicama ili utvrđivati nesrazmjere između prihoda i imovine. SOA bi trebala istraživati nekakve eventualne druge ugroze, ali stvarno žali Bože ako predsjednik vlade u dovoljnoj mjeri ne poznaje ljude koje će predlagati da čine sastav njegove vlade. Dakle, ponovno šta radi Andrej Plenković? Imovinske provjere, odnosno provjere imovinskog stanja trebalo bi raditi povjerenstvo koje on uporno degradira i zaobilazi. Dakle, isto ono povjerenstvo za sukob interesa, a ne SOA, kojem taj isti Andrej Plenković odbija dostaviti podatke i dokumentaciju
koja je potrebna kako bi se utvrdile povrede zakona njega samog. Dakle, imamo nekoliko slučajeva koji se izravno tiču Andreja Plenkovića, a onda i čitavog niza članova njegove vlade. Mislim da bi bilo puno lakše nabrojiti osobe koje trenutno nemaju niti jedan postupak pred povjerenstvom od svih onih koji su pokrenuti ili bi trebali biti pokrenuti ili su već došli u neku fazu riješenosti, pa je korištenje političkih pritisaka, kao što je to bio slučaj Andreja Plenkovića u kojem je on zatražio izuzeće predsjednice povjerenstva, došlo do toga da je zapravo povjerenstvo blokirano u rješavanju najeksponiranijih slučajeva. Dajte samo